Kulturna baština vam je kao i fotografija. Svjedoči o jednom vremenu. Ako fotografija svjedoči o jednom trenutku, nekom vremenu, ona svjedoči o jednom periodu, jel tako, vremenskom. Oduvijek sam imao želju nešto napraviti zato što su mi motivi na, recimo, nošnjama, naši neki stari instrumenti koje su naši stari koristili, privlačili i želio sam napraviti nešto što je, da kažemo, u duhu modernom, znači sa modernom postprodukcijom, ali da se ne izgubi taj tradicijski moment, odnosno taj etnološki moment, da se ne izgubi na samim nošnjama. Ono što je specifično i što me zaista fascinira na području Bosne i Hercegovine u stvari jeste ta raznovrsnost i to prožimanje kultura kroz narode u Bosni i Hercegovini. Recimo imate sela u kojima je bošnjačko selo do hrvatskog, u kojem ćete vidjeti na primjer motive, odnosno tepihe bošnjačke u hrvatskim kućama i recimo vezove srme koje su bile na primjer specifične za hrvatske nošnje na bošnjačkim nošnjama. Također vidjet ćete na primjer u selu Višnjevo gdje u bošnjačkom selu sviraju se gusle i to od vajkada. I tako, znači to je nešto što je u stvari Bosna i Hercegovina. Sevdalinka je nešto sa čime smo rođeni, naše generacije. I super je rekla jedna djevojčica za sevdalinku kad su je pitali da li zna šta je sevdalinka, ona je rekla to je kad moj tata pjeva i plače. Svakako da je jako bitna i jako inspirativna i u biti, evo, ja sad radim u pripremi jedan dokumentarac sevdalinke koji će biti prijedlog za UNESCO-vu listu zaštite nematerijalne baštine u Bosni i Hercegovini. Mladi nisu mnogo zainteresovani, ne znam iz kog razloga, možda kao da se stide svoje tradicije, jer da kažemo da smo mi možda druga generacija koja je izašla iz opanaka. Mislim da bi trebalo i društvo, a i država kroz svoje institucije da rade malo više na tome da se animiraju mladi ljudi.